Nakon utakmice protiv Istre s nama je Mauro Perković. Mauro, još jedna teška borbena utakmica, evo nažalost Dinamo je danas ostao bez bodova, kako si ti vidio ovaj događaj? Stvarno mislim da smo po ovom teškom terenu pružili dosta dobru partiju. Do samog kraja smo stvarno stiskali, borili se, imali posjed. Jednostavno za kraj neka duga lopta je zalutala i zabili su gol i mislim da nije zasluženo da su oni pobjedili. Stvarno smo igrali dobru utakmicu po ovom teškom terenu. Evo, prošlo je mjesec dana od kako si stigao u slačionicu Dinama, tako da sad te već možemo pitati kako si se prilagodio, kako se snalaziš u novim općedi. Stvarno je odlično ovdje u Dinamu, nemam nikakve zamjerke, imamo sve moguće uslove da igramo dobro i mislim da trebamo samo ovako nastaviti, trenirati dobro i sve će doći na svoje. Mauro, primarna pozicija ti je ona stoperska, danas si odigrao na poziciji lijevog beka, znamo da možeš pokriti to mjesto, dobra utakmica, kako se snalaziš, što ti paše? Stvarno mi nije bitno šta igram, samo mi je bitno da igram, da dajem se od sebe, da što više minuta skupljam i da ekipa pobjeđuje. I evo na kraju, imamo još uvijek 9 bodova prednosti ispred Hajduka, čeka nas sada utakmica protiv Rijeke koju je vrlo važno dobro odigrati prije reprezentativne stanke. Što očekujete od tog dvoboja, kako ćete se pripremiti? Da imamo 9 bodova prednosti i prvenstvo još nije gotovo. Moramo nastaviti jako raditi i svaki sljedeći utakmici dava 100% i skupljati bodove. Mauro, puno ti hvala, sretno dalje. Hvala.